Kada je riječ o SDP-u, priznajete li vi 30. svibnja ili 25. lipnja, jer smo čuli veliku polemiku na relaciji premijera i predsjednika ili obrnuto, predsjednik ne priznaje 30. svibnja, premijer kaže ne poštuje zakone Hrvatske. Mislim da u Hrvatskoj, u ovom trenutku, to definitivno nije najvažnija tema i tako mi i SDP-u tretiramo. Dakle, meni je recimo puno važnije ono što sam danas pročitao, da je propao natječaj za europske fondove težak 1.900.000.000 kuna. Ali to ćemo vas pitati, ja bih samo... Ne, slobodno, ja vam odgovaram. Da, da odgovorite... Odgovorio sam. To, to nam u ovom... Dok god u zakonu koji regulira pitanje blagdana piše da je 30. svibnja dan državnosti, to je po hrvatskim zakonima dan državnosti. Razgovor o tome je li datum izabran dobro ili ne, u ovom trenutku bih rađe prepustio povjesničarima, jer ono što je primjerice Hrvoje Klasić jučer napisao i obrazložio zašto to nije dobar datum, je nešto čemu ja doista nemam što dodati. Ali ponovit ću još jedno. U ovom trenutku u Hrvatskoj se mi dovodimo u situaciju, i HDZ to odlično radi, odlično radi, da se ne priča o drugima puno važnijim stvarima, ovo gura u prvi plan. A njihova kritika toga, hoću li ja dizat zastavu na svoju kuću, ili seksizam kada govori o tome da mu je ljepše u društvu Mirele Ahmetović nego nekog drugog, to me podsjeća na prebrojavanje krvnih zrnaca. Hrvatska je demokratska zemlja. Hrvatska je demokratska zemlja. Moja obveza je poštovati zakon, ali Boga mi, moja obveza nije niti držati desnicu na srcu kada se svira himna, niti je moja obveza proslavljivati HDZ-ove derneke skupa s njima. Dobro, kažete HDZ-ove derneke, za priča nije obilježila vi ste bili u ovom službenom dijelu, bili ste pomišli, jeste li na drugi način možda obilježili? Što se tiče obilježavanja praznika, kako se obilježavaju praznici, kako se prije obilježavao dan nezavisnosti ili tako dalje. Dakle, svakome onome tko slavi dan državnosti, ja ga čestitam. To je u našim zakonima i ja tu činjenicu poštujem. Ali opet, niti je pitanje blagdana prioritet za državu koja ima ozbiljne probleme kao što ih ima Hrvatska, niti je to nešto čime se trebalo baviti na način kako se HDZ time bavio 2019. A pitanje kako se ko ponašao na određeni praznik me podsjeća na prebrojavanje krvnih zrnaca, što HDZ-ovcima često jako dobro ide. Dobro, bude li SDP u prilici da formira vladu, počete li onda mijenjati taj datum, vraćati na 25. lipnja, kako je računala vlada u 2001. Ono što je sigurno, da nakon preuzimanja vlade imat ćemo puno važnijih stvari nego baviti se blagdanima. Oni će možda jednog, oni će možda jednog dana doći na red. Ali to definitivno nije prioritet onoga čime se u Hrvatskoj danas treba baviti.